Vidjelica Luz de Maria de Bonilla, vidjelica iz Argentine s stigmama, 2. lipnja ove godine primila poruku od Mihaela Arkanđela. Svi objeli na stranici od Branja do Kraljestva. Ljubljena djeco presvetog trojstva, Božom voljom vam dolazim, pozivam vas, budite jedno s Božom voljom. Samo Bogu ćete naći pravi život. Budite krotki, milosrdni, živite ne gubeći nadu, budite samozatajni. Svjedočite bratstvo. Znajući, oprošteno je onima koji ljube svoju braću i sestre, onima koji ljube presveto trojstvo i kraljicu i majku. Budi duhovni. Donosi božansko svjetlo onima koji žive u tami i onima koji su izgubljeni na stazama svetog grđa protiv našega kralja i gospodina Isusa Krista i protiv naše kraljice i majke. Svako djelo protivno ljubavi usmjereno od strane Sotone. Ova generacija je ustala protiv kralja i gospodina Isusa Krista, protiv kraljice i majke i protiv svega što je moral, red, poštovanje dara života, bratstva, jednosti protiv nevinosti djece. Djeca presvetog trojstva moraju se iskupiti za uvrede ovog naraštaja. Katastrofe se događaju posuda bez prestanka. Mnoge zemlje pate zbog prirode, zbog zlih postupaka i zlih dijela ljudskih bića protiv svojih bližnjih. Molite. Bolest će se pojaviti kao sjena koja se širi. Molite, budi pripravan. Molite, obzirom na toliku patnju koja dolazi. Dajte Bogu što je Božje, čast i slavu. Budite zahvalni. Ljubljena djeco presvetog trojstva, pruži prijateljsku ruku braći i sestrama na rubu, da ih izvučeš iz blata. Budi ta ruka ispunjena ljubavlju prema Bogu i bližemu. Milosrđe je oružje Božje djece. Ništa nije vaše vlasništvo. Što god se da, vlasništvo je presvetog trojstva. Radovi, misije, molitve, sve što laici prinose presvetom trojstvu i našoj kraljici i majci, mora biti prineseno onome koji zaslužuje svaku čast i slavu u vijeke vjekova. Nudite našoj kraljici i majci čin ljubavi, odanost i poštovanje. Što ste ponizniji, to ćete više blagoslova primiti, više darova i vrlina. Ovo je vrijeme za srca od mesa, za djecu presvetog trojstva, koja njih čuvaju na prvom mjestu. Na nebeskom svodu sve ispunjava funkciju za koju je stvoren, a ljudski rod, djeco presvetog trojstva, morate ostati svjesni njegovog velikog veličanstva. Vjera, nada, milosrđe, čuje se s visine. Pripremite se, ono što se činilo daleko više nije daleko. Blagoslivljam vas, djeco presvetoga trojstva. Komentar vidjelice. Budimo svjesni ovog tajstva, presvetog trojstva, tri osobe u jednom pravom Bogu, kojemu se mi kao čovječanstvo trebamo dostojno pokloniti. Braćo i sestre, Bog je ljubav, Krist je ljubav, Duh Sveti je ljubav. A kakav odgovor mi dajemo im kao ljudska bića? Ko su oni ljubav, trebamo im biti ljubav. Sveti Mihael Arkanđel je rekao: oni koji primaju Krista Euharistiju dobit ću veću sposobnost bratstva i razumijevanja da rade za kraljevstvo Božje, čiji je gospodar sam Bog. Dajmo se od sebe. Radimo za kraljevstvo Božje, a ne za svoj osobni ego. Amen. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći.
podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši Živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno, a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbiti. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbiti. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbiti. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj sudit da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih, ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotno imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.